Dragi stolnoteniski prijatelji, u današnjem videu želim vam dati smjernice kako napredovati u stolnom tenisu u 4 ključna koraka. Za uvod ovog videa bih rekao da ako želite ozbiljno napredovati u stolnom tenisu, nije dovoljno samo doći negdje i udarati lopticu. Potrebna vam je strategija, potrebna vam je disciplina, potrebno vam je okruženje koje će vas gurati naprijed. I zato ću vam u ovom videu nastojati dati 4 ključna koraka sa svojim elementima kroz koje možete ubrzati svoj napredak bez obzira na to jeste li početnik ili već igrate godinama. Pa ajmo od prvog koraka. Prvi i osnovni korak, učlani se u stolnoteniski klub. Nađi u svojoj blizini stolnoteniski klub. Puno je razloga zašto je to važno, a navest ću vam samo neke. Kada nađeš klub, imaš stalno mjesto za igranje sa ispravnim stolovima i kvalitetnim lopticama. Imaš dostupne trenere koji će ti u najmanju ruku, čak i ako nisu vrhunski treneri, dati barem osnovnu tehniku, a to je nešto što sam jako teško možeš savladati pravilno. Upoznaćeš kvalitetne igrače različitih razina i kroz njih ćeš imati sparinge, odnosno partnere za treniranje, motivaciju i društvo. Dobit ćeš priliku za svoja prva natjecanja koja te iznimno brzo razvijaju. Znači, klub stolnoteniski treba biti tvoja baza, jer bez toga je napredak jako spor, kaotičan i ograničen. Drugi korak. Budi uporan i radi više od drugih. Napredak dolazi kroz upornost, ne kroz talent. Izrazito talentirani ljudi će brže napredovati uz manje treninga, ali oni koji su uporni, oni će sigurno napredovati i biti sve bolji. Znači, odradi ekstra, ostani 10 minuta duže, odigraj još jedan set. Iskoristi svaku priliku za igru ili za učenje. Pita jače igrače od sebe, da ti oni spariraju, da ti objasne nešto, da te korigiraju. Nemoj se ustručavati, vuci ljude za rukav, ko pita ne skita. Iskoristi također i slabije igrače od sebe za treniranje onih elemenata gdje se ti želiš fokusirati na unapređivanje nekoga. Ne treba ti jak igrač da ti vraća servu kako god zna i da ti vježbaš prvu lopticu nakon serve. Pitaj bilo koga da ti vraća servu i ti vježbaj prvu lopticu nakon serve. Sljedeća stvar, educiraj se online. Danas postoji toliko materijala dostupnog da od svakoga možeš naučiti barem nešto. Filtriraj sadržaj koji gledaš, postoje bezveznjaci i ljudi koji pričaju na pamet, a ne znaju puno, ali postoje i dobri stručnjaci, pa čak i vrhunski igrači koji te mogu puno naučiti o stolnom tenisu preko svojih YouTube kanala. Najvažnije od svega u ovom koraku je da prvo usavršavaš svoju tehniku, a tek onda gradiš natjecateljsku igru i strategiju. Jer ako tehnika nije dobra, a ona je baza, što će se dogoditi, usadit ćeš loše navike koje će te limitirati u budućnosti i nećeš moći tako dobro napredovati. Treći korak za napredak je treniraj pametno. Nije poanta trenirati puno i pretrenirati se, nego trenirati pametno tako da uvijek znaš što radiš i zašto to radiš. Ne preskači korake. Loša tehnika figurativno vraća se kao bumerang. Kad tad će te dočekati. Zato što nisi radio na svojoj tehnici, u budućnosti ćeš imati probleme sa igrom i jednu veliku blokadu. Budi discipliniran u treningu, ali isto tako i u prehrani koja će ti pomoći puno. Budi discipliniran i u odmaranju. Odmaraj svoje tijelo, dovoljno spavaj. Ako želiš ostvariti maksimalan rezultat u stolnom tenisu, alertnost je ključ u ovome sportu, a ne možeš biti alertan, odnosno budan, ako nisi dovoljno odmoren i naspavan. Budi proaktivan. Uvijek traži rješenja i ne čekaj da ti trener sve kaže. Nijedan trener ne može savršeno vam sve reći u pravo vrijeme, ali sami možete
proaktivnim traženjem rješenja doći do svakog odgovora. Ostani duže u dvorani vježbati servis. Najbolji igrači postaju oni koji imaju najbolje servise, jer svaki poen, svaki 4. poen u igri počinje sa tvojim servisom, a svaki poen počinje sa servisom. Sve kreće od serve. Znači svaki treći poen počinje sa tvojim servisom. 3. i 4. Uvijek imaš 2 za redom servisa. Jako važno je da imaš dobru servu, da možeš ući u igru dobro s njom. Dalje, ne uspoređuj se s drugima. Uspoređuj se samo sa sobom, di si bio i di si sada. Ako se počneš uspoređivati sa drugima, to te uvodi u negativan mentalitet i nezadovoljstvo sa svojim napretkom. Ali mjeri svoj progres na način da se snimaš, da vodiš bilješke, da pratiš napredak. Te stvari će ti pomoći da brže napreduješ. Znači, ponekad je manje više. Kratki, fokusirani treninzi daju veći napredak od kaotičnih maratona u kojima se ne zna što se radi. 4. i zadnji korak, izrazito bitan. Probijaj svoje granice. Napredak se događa kad izađeš iz zone komfora. Znači, vjeruj u sebe čak i kad nitko drugi u tebe ne vjeruje. Vjeruj da nešto možeš ostvariti kad se čini nemoguće. Pokušavaj ono što ti sada izgleda nemoguće. Radi na mentalnoj spremnosti, jer glava odlučuje, pogotovo u ključnim poenima, na čiju stranu će otići prevaga. Radi na prevenciji ozljeda i dugoročno investiraj u svoje zdravlje, jer tako ćeš moći duže opstati. Jedna ozljeda te može spriječiti u par mjeseci izbivanja od stola, pa čak i do par godina. I prilagodi opremu svojem realnom znanju. Nemoj žuriti sa poboljšavanjem svoje opreme i ne teži za boljom opremom nego što si spreman, jer oprema ne igra umjesto tebe. Lošija oprema, sporija oprema, sporiji reketi, sporije gume neka su bolje nego najbolji reketi, najbolje gume, jer ti omogućavaju da sa svojom razinom znanja i sposobnosti lakše kontroliraš lopticu. Ako ti je reket prebrz, loptice će ti ići vani i nećeš moći ostvariti napredak i nećeš moći naučiti pravilnu tehniku. Ne žuri sa kupovanjem predobre opreme. Zaključak koji želim iznijeti iz svega ovoga je, znači, stolni tenis je jedno putovanje. Ako se učlaniš u klub kao bazu, budeš uporan, treniraš pametno i guraš svoje granice, napredak ti je zagarantiran. Ako ti treba neka dodatna pomoć, savjet ili želiš trenirati ozbiljnije, slobodno mi se javi. Osim treniranja u klubu, možeš uvijek naći privatnog trenera. Ja recimo dajem privatne sate onima koji su zainteresirani. Slobodno se mogu javiti koji su u mojoj regiji. Slobodno se javi nekom drugom treneru ako nisi u mojoj regiji. Možeš se i meni javiti za online koji savjet. I ono što je ključno, dodatan sadržaj, osim onoga što radiš u klubu, znači natjecanje u nekakvoj ligi, kod nas u Zadru postoji amaterska liga rekreativaca, Stolar se zove, u Zagrebu postoji Sokaz, kreni u natjecateljski sport, uz bazu koju imaš u klubu, to će ti dati dodatan vjetar u leđa, da napreduješ i da se susrećeš sa raznim igračima i da jednostavno ideš prema gore u ovome sportu. Ako vam je ovaj video bio od koristi, zapratite moj YouTube kanal, stisnite subscribe, lajkajte ovaj video, nabacite koji komentar i vidimo se u sljedećem videu. Veliki pozdrav!